parlamentarne većine, kao što to obično jest praksa utorkom. Raspravili smo niz aktualnih tema, pripremili smo za sutrašnju sjednicu Hrvatskog sabora, pozvali smo glavnog državnog odvjetnika, odnosno kandidata za glavnog državnog odvjetnika, gospodina Ivana Turudića, da se s obzirom na niz informacija u medijskom prostoru još jednom izravno obrati članicama i članovima parlamentarne većine i predstavi ukratko i sebe i svoj program i naravno se osvrne na ova dva, tri pitanja koja su bila u eteru proteklih dana. Omogućena je bila rasprava svima da ga pitaju što god žele, on je na sva pitanja odgovorio. Stav jedinstven cijele parlamentarne većine da će sutra podržati izbor glavnog državnog odvjetnika, to je gospodina Ivana Turudića, kao kandidata koje vlada predlaže Hrvatskom saboru. To je ono što je najbitnije i najrelevantnije za javnost. Što se tiče ove druge teme, dok smo mi imali sastanak parlamentarne većine, vidjeli smo da je predsjednik Ustavnog suda, gospodin Šeparović, izvijestio javnost o odlukama Ustavnog suda vezano za ocjenu ustavnosti dva zakona, jedan je zakon o trgovini, a drugi zakon o izbornim jedinicama, te da je Ustavni sud ocijenio da su oba zakona u skladu sa Ustavom, dakle i ovaj novi režim rada nedjeljom, to je 16 radnih nedjelja, a ostale nedjelje neradne, kao i zakona o izbornim jedinicama koji je vodio računa o svim bitnim stajalištima i zahtjevima ranijih odluka Ustavnog suda. Prema tome, važno je politički da su i jedan i drugi zakon u skladu s Ustavom. To je sve što se tiče naših komentara za sada. Kad pročitamo odluke, rećemo nešto više. Ali najbitnije je da smo kao vlada, naravno i parlamentarna većina, zadovoljni da su zakoni koje smo predložili Saboru i od Sabora usvojeni u skladu s Ustavom.